Toliki naši suvremenici tragaju za mirom, srećom i smislom svoga života, a ne nalaze ga. A ti nemoj hodati putovima života oborenih očiju. Podigni svoj pogled, da darovatelja života sretneš u ljudima, prirodi, događajima. Ne zadržavaj se samo na površini stvari, nego se zagledaj u njihovo pravo lice. Zađi u dubinu i tada će ti se objaviti on, tvoj najbolji prijatelj, dobri Bog, i nešto će ti sigurno prišapnuti. Zato se kaže, sretan onaj čovjek koji znade u tišini svoje duše osluškivati skrovite Božje poruke. Kad bismo znali, uvjerava nas sestra Marija od Presvetog srca Splitska Klarisa, koja uživa ugled suvremene renomirane pjesnikinje i spisateljice, da ćemo njenim svježim knjigama osjetiti da se čitavo nebo nalazi u našim grudima i da vječni Bog u nama stanuje, da nam u svakom trenutku govori glas svemira u sjaju večernjeg sunca, koje ne samo danju obasjava i grije, nego i u noćnom smira i obnavlja obamrli život u nama, u čitavoj prirodi, romnu kiše i pjevu ptica. Također u preludiju kojeg velikog glazbenika, u nekoliko nabacanih poteza umjetnikova platna, u par napisanih izričaja nekog poznatog pisca ili nekoliko strofa koje znaju dirnuti u srce svojom ljepotom i privlačnošću. A nada se Gospodin Bog u svome Sinu i Duhu Svetomu zna dirnuti i potaknuti ne samo u srce, nego u dušu, zadiviti, privući i pridobiti za prave i neprolazne duhovne vrijednosti za koje se jedino isplati živjeti. Mati me je na svječnicu tebi darovala. Ti si htio da budem, da živim, da te ljubim i ti mene da ljubiš. Sav moj život bio je pod tvojim okriljem. Znao si da ću tebi jednom posvedoći da se nikad od tebe ne rastavim. Tako si me izabrao. Htio si zato da ti mogu najvišu slavu dati preko svoje osobne muke, žrtve. Na raskrsnici života, znajući da si ti za mene toliko patio i trpio, mučen bio i umro, željah da ti na takav način uzratim svoj ljubav i prigrlih raspetoga, ostavivši za sobom sve ponude, časti, ovozemna blaga, mjesto na sveučilištu, akademiji, besplatan stan, slavu zemaljsku, napredak u nauci itd. A ti si drugačije odredio. Upravo zbog moje potpune žrtve ti si me u redu izabrao za svoje velebno djelo stvaranja i otkupljenja mnogih. Dao si mi privlačnu snagu za moja djela, da mnoge duše po ovim svježim izvorima dođu k tebi, velikom vječnom izvoru. Oče moj, mislim na tvoju dobrotu i o njoj razmišljam, ne mogavši je izraziti. Najprije stvorio si nas bez naše zasluge, dozvao nas u život, dao da se radujemo svemu što si za nas učinio, a mogli smo i ne postojati i ne biti dionici tvoje stvaralačke radosti i, što je najvažnije, ne biti dionici tvoga vječnog blaženstva. Nismo postojali, a ti si uredio nebeski svod. Dao si nam sunce, mjesec i sjajne zvijezde koje rasvjetljuju naše putove, koje su odraz tvoje neizmjernosti i krasote. Dao si nam raskošnu dugu koja povezuje nebo i zemlju. Dao si nam svagdašnji kruh bez kojeg ne bismo mogli živjeti. Dao si nam za piće vodu tako potrebnu da opstojimo. Dao si nam tolika blaga da ti se radujemo i da ti zahvaljujemo. Gdje god se okrenemo,
posvuda su dokazi tvoje dobrote, svemoći, mudrosti i ljubavi. Kad promatram o tebi, Bože moj, često me zaokupljaju misli kako to da si od vječnosti, da nisi stvoren, nego postojiš oduvijek, oduvijek. Kako si mogao nastati? Ako si nastao, to se opet radilo o nekom početku, a ti si bez početka. Kod ove tajne naš um je nemoćan. Prestaje dalje raditi jer je nesposoban da shvati i dokuči tvoju neizmjernu tajnu. I to se također primjenjuje i na drugu božansku osobu, tvoga prvorođenca, a i na Duha Svetoga. I velika je tajna što si i nas stvorio i dozvao u život, što si sve tako smisleno uredio i odredio. Samo kad pogledamo svod nebeski, koliko su i beskrajne divote u njemu. Po prirodnom zakonu sve bi se te galaksije i planeti morali i mogli sudariti, ali oni su u savršenom redu i slijede svoju putanju određenu od razumnoga bića. Pa i sam naš fizički svijet tako je divno satkan, kako su pojedine stanice raspoređene, kako u redu funkcioniraju, opstoje, ako nisu oboljeli. Pa stvaranje novoga čeda u krilu majke i njegov dolazak na ovaj svijet, i svi imamo glavu, oči, usta, skelet, ruke i noge, svi se pokrećemo, radimo, ljubimo. O, ljubav, ta najuzvišenija tvoja tajna, dao si je svome stvorenju da te po ljubavi upozna i uzljubi. Po ljubavi si nas htio suobličiti sa sobom, jer si ti ljubav. Naš duh si po ljubavi k sebi upravio. Nije nam dostatna ovozemna naravna ljubav koja se pri kušnji znade ugasiti, nego si nas obdario čežnjom za vječnom, besmrtnom ljubavlju. I naš se duh ne smiruje dok je ne postigne, dok ne uroni u biće tvoje koje je apsolutna ljubav. Amen. U svom magnifikatu Marija pjeva: od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima koji ga se boje, to jest ona je od vječnosti za svu vječnost. Bojati se u ovom smislu i kontekstu znači: to su oni koji ga poštuju i priznaju i koji mu se klanjaju i koji ga ljube. Dobrota je njegova povezana s milošću i s neizrecivom milinom. On je u sebi dobar pa ne može drugo ni zračiti osim svih svojstava, pa tako i od dobrote. Čitamo: njegovo stvaranje proizvela je dobrota. Htio je da usreći svoje ljubljeno stvorenje, da ga obodri najvećim darovima svoga bića, da ga utješi svojom dobrotom, svijajući se nad njim u njegovim nevoljama, bolima i jadima. Htio da čovjek spozna da postoji netko koji ga ljubi, koji mu prašta, koji ga prihvaća, koji mu udjeljuje spokoj i mir. Dobri Bog je i neizmjeran i sveznajući. Ništa se pred njim ne može skriti, ništa zatajiti. On pozna i naše misli i ono što mislimo unaprijed učiniti. On sve obuhvaća, svime upravlja, i to na naše dobro. Ako se njemu posve izručimo, predamo, ako se u njega pouzdajmo, on će nam trajno biti čuvar, branitelj, skrbnik, liječnik i pastir. Neće nas nikada napustiti. On poznaje unaprijed događaje, zbivanja, ratove koji se pripremaju, snage koje nas žele napasti, uništiti. Želi da se oslonimo na njegovu milost i ljubav koja će nas zaštititi, sačuvati i obraniti.
i On će ih voditi na izvore voda života i Bog će otrti svaku suzu iz očiju njihovih i smrti više neće biti, ni tuge, ni jauka, ni vike neće biti, jer prvo prođe. Iz Otkrovenja. Kada je Isus s apostolima na putu za Jeruzalem prolazio kroz jedno samarijansko selo da tu prenoći, ne primiše ga jer je išao za Jeruzalem. Jakov i Ivan htjedoše da oganj siđe s neba i da ih uništi, no Isus ih ukori i ode u drugo selo. Koji čovjek ne bi odgovorio svojim protivnicima kad ga vrijeđaju, optužuju i lažnim izjavama ocrnju? A Isus je čitavo vrijeme za svoje pregorke, muke i agonije šutio, za nas trpio i prinosio Ocu sva poniženja za naše spasenje. Sa križa svoga savokrvavljen molio je: Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Molimo i mi Spasitelja svoga za milost blagosti, da umijemo opraštati svima, a posebno onima koji nama neće oprostiti.